Za krvoproliće u Ukrajini krivica između Rusije i Zapada je gotovo pa podijeljena. I Putin se, nažalost, pokazao agresorom. Jednako kao i 3 bivša američka predsjednika koji su vođenjem demokracije u više zemalja zajedno odgovorni za smrt stotina tisuća ljudi. Ili ti ljudi i ta djeca manje vrijede. Kao i sadašnji predsjednik koji je mjesecima zajedno sa zapadnim medijima i europskim političarima huškao na rat. Licemjerje zapadnih medija i velike većine zastupnika u Europskom parlamentu nema granica. Podržavaju okupaciju i ubijanje od strane imperialističke organizacije zvane NATO. Tko je vršio invaziju na Siriju, Irak, Libiju, Afganistan? Tko je tamo postavljao svoje naoružanje, zveckao raketama, rušio, pljačkao i ubijao? Osim što su razarali Bliski istok, širili su svoju demokraciju u Europi. Uveli su brojne zemlje istočne Europe u NATO i tamo postavili naoružanje i svoje baze. Bugarska, Estonija, Latvija, Poljska, Slovačka, Litva, Hrvatska, Slovenija, Rumunjska. Svijet je šutio, mediji su šutjeli, svi su šutjeli. Nikoga nije smetalo što Amerika razmješta toliko oružja po Europi i okružuje Rusiju. Malo tko je reagirao. Na posljedku, Amerika je i samu Ukrajinu htjela uvesti u NATO te postaviti naoružanje na rusku granicu. Rusija je reagirala ratom, neopravdano, suludo, jednako idiotski kao što to radi Amerika. U isto vrijeme, dok Rusija napada Ukrajinu, zapadne zemlje potpiruju rat u Jemenu i šalju oružje vrijedno milijarde dolara. Danas, sada. Mediji o tome šute. Psihopati, ubojice i okupatori vladaju našim svijetom. Krivi su svi i nema opravdanja za ratove koje izaziva Zapad, niti za ratove koje je izazvala Rusija. Nema opravdanja za ratove koje vode, koje prešutno podržavaju mediji, zastupnici, političari i moćnici, dok pune džepove na ljudskim žrtvama. Ljudima je dosta prijetnji i zveckanja oružjem. Želimo živjeti u miru i bez straha.